Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Veliki svijet čuda. Danas pričamo o temi koja posljednjih godina sve više plaši ljude diljem svijeta. Dok većina nas normalno živi svoje živote, neki od najbogatijih ljudi na planetu ulažu milijone dolara u luksuzne podzemne bunkere. I ne govorimo o malim skloništima iz filmova. Govorimo o pravim podzemnim gradovima koji mogu funkcionirati mjesecima bez ikakvog kontakta s vanjskim svijetom. Prije nego krenemo, napišite mi u komentarima, mislite li da su milijarderi samo paranoični ili stvarno znaju nešto što ostatak svijeta ne zna? I naravno, pretplatite se na kanal ako volite ovakve misteriozne i zanimljive priče. Prije nekoliko godina priča o bunkerima zvučala je kao teorija zavjere. Danas je to potpuno stvarna industrija vrijedna milijarde dolara. Tvrtke koje ih grade više se ni ne skrivaju. Na internetu otvoreno prikazuju luksuzne podzemne apartmane, medicinske sobe, privatna kina, bazene i golema čelična vrata koja mogu izdržati gotovo sve. A ono što je posebno zanimljivo je činjenica da interes za njima nikad nije bio veći. Sve je postalo puno ozbiljnije nakon pandemije. Kada su se granice zatvorile, trgovine počele prazniti i ljudi panično kupovati hranu, mnogi ultra bogati prvi put su ozbiljno počeli razmišljati o tome koliko je modern svijet zapravo krhak. Godinama su živjeli s osjećajem da novac može riješiti sve probleme. Ali pandemija je pokazala da postoji situacije kojima ni milijarde ne znače puno ako sustav prestane normalno funkcionirati. Upravo tada internet je počeo primjećivati nešto čudno. Mediji su sve češće pisali o milijarderima koji kupuju ogromna zemljišta daleko od velikih gradova. Posebno se često spominjao Novi Zeland, koji je među bogatima postao gotovo simbol sigurnog mjesta u slučaju velikih globalnih problema. Tamo su kupovali luksuzne vile, privatne farme i zemljišta na izoliranim lokacijama. Ali priča postala puno zanimljivija kada su ljudi počeli povezivati te kupnje sa podzemnim objektima i bunkerima. Neki od tih bunkera izgledaju nestvarno. Podzemni hodnici osvjetljeni poput luksuznih hotela. Umjetna rasvjeta koja imitira izlazak sunca. Privatne liječničke sobe. Ogromne zalihe hrane i vode. Sustavi za filtriranje zraka. Neki kompleksi imaju čak i bazene, teretane i digitalne prozore koji prikazuju šume ili more kako ljudi ne bi izgubili osjećaj normalnog života. I tada se pojavilo pitanje koje je potpuno preplavilo internet. Zašto? Zašto bi netko tko ima sve na svijetu ulagao desetke milijuna dolara u život pod zemljom? Neki tvrde da se radi samo o luksuznoj verziji osiguranja. Kao što netko kupi skup automobil ili privatni avion, tako ultra bogati kupuju bunker za svaki slučaj. Ali drugi vjeruju da iza svega stoji puno dublji strah. Jer posljednjih godina svijet stvarno djeluje nestabilnije nego prije. Ratovi, energetske krize, cyber napadi, inflacija, sve veći strah od umjetne inteligencije. Ljudi imaju osjećaj da se svijet mijenja brže nego ikad prije i da nitko više nije siguran što dolazi sljedeće. Ali možda najzanimljiviji dio cijele priče nisu sami bunkeri, nego način na koji neki milijarderi govore o budućnosti. Nekoliko poznatih tehnoloških investitora otvoreno je priznalo da imaju planove za hitne situacije. Neki su kupili privatne avione spremne za bijeg. Drugi ulažu u vlastite izvore energije, vode i hrane kako bi mogli funkcionirati potpuno neovisno o ostatku društva. Internet je odmah počeo stvarati teorije. Ljudi su počeli pitati vide li oni nešto što obični ljudi ne vide. Jer kada ljudi koji imaju pristup najvećim količinama novca i informacijama počnu ozbiljno razmišljati o životu pod zemljom, teško je ne osjećati nelagodu. I upravo tada pojavila se jedna priča koja je dodatno zapalila internet. Priča o luksuznom podzemnom kompleksu koji bi prema nekim tvrdnjama u slučaju globalne katastrofe mogli živjeti samo odabrani ljudi. Bogati i utjecajni. Oni koji si mogu priuštiti mjesto ispod zemlje dok ostatak svijeta ostaje gore. Kada su prve fotografije luksuznih bunkera počele kružiti internetom, mnogi su mislili da se radi o lažnim renderima ili scenama iz filmova. Ali onda su novinari i dokumentaristi počeli istraživati tvrtke koje ih grade. I pokazalo se da je cijela industrija mnogo veća nego što ljudi misle.
Jedna od stvari koja je posebno šokirala javnost bila je činjenica da neki podzemni kompleksi izgledaju luksuznije od hotela s 5 zvjezdica. Na slikama se mogu vidjeti moderni apartmani, bazeni, restorani, privatna kina i drugi osvjetljeni hodnici bez jednog prozora prema vanjskom svijetu. Sve je dizajnirano tako da ljudi unutra mogu zaboraviti da se nalaze duboko pod zemljom. Neki bunkeri imaju čak i posebne ekrane koji simuliraju dnevno svjetlo. Psiholozi koji surađuju na takvim projektima tvrde da bi dug boravak bez sunca i vanjskog svijeta mogao ozbiljno utjecati na mentalno stanje ljudi. Zato se u luksuznim bunkerima pokušava stvoriti osjećaj normalnog života. Ali ono što je ljude najviše uznemirilo nisu bili bazeni ni skupi apartmani, nego pitanje tko će zapravo imati pristup tim mjestima ako jednog dana dođe do ozbiljne globalne krize, jer nema mjesta za sve. I upravo tu priča postaje potpuno mračnija. Neki podzemni kompleksi prodaju se kao privatni apartmani za ultra bogate. Kupci navodno plaćaju milijone dolara samo da bi osigurali svoje mjesto u slučaju katastrofe. U pojedinim bunkerima postoje privatni katovi, rezervirani isključivo za najbogate klijente, dok ostatak objekta koristi sigurnosno osoblje i tehnički timovi. Internet je odmah počeo postavljati neugodno pitanje. Što ako se bogataši ne pripremaju samo za prirodne katastrofe, nego za potpuni raspad društva? Jer posljednjih godina strah među ultra bogatima očito raste. To se vidi i po načinu na koji ulažu novac. Sve više milijardera kupuje udaljena zemljišta, privatne farme, izvore vode i sustave koji omogućuju potpunu neovisnost o gradovima i državama. Neki stručnjaci tvrde da bogate ljude danas najviše plaši upravo mogućnost društvenog kaosa. Ne rat, ne jedna katastrofa, nego trenutak kada bi se infrastruktura mogla raspasti dovoljno dugo da nastane panika među ljudima. Pandemija je pokazala koliko se brzo može pojaviti osjećaj nesigurnosti. U mnogim državama police trgovina praznile su se u samo nekoliko dana. Ljudi su panično kupovali hranu, gorivo i osnovne potrepštine. A to je bilo relativno kratkotrajan događaj u usporedbi sa scenarijima koji se neki bogataši očito boje. Na internetu se posebno često spominje strah od velikih cyber napada. Mnogi stručnjaci upozoravaju da bi ozbiljan napad na električne mreže ili komunikacijske sustave mogao paralizirati gradove u vrlo kratkom vremenu. Bez struje nestaju internet, banke, gorivo, trgovine i gotovo sve na što su moderni gradovi navikli. I upravo zbog toga neki milijarderi navodno ulažu u bunkere koji mogu funkcionirati potpuno neovisno o ostatku svijeta. Vlastita energija, vlastiti izvori vode, ogromne zalihe hrane, medicinske prostorije i privatno osiguranje. Kao mali podzemni svijet stvoren samo za odabrane. Onda su ljudi počeli primjećivati još nešto čudnije. Neki od najbogatijih ljudi iz tehnološkog svijeta posljednjih godina sve češće govore o umjetnoj inteligenciji kao o jednoj od najvećih prijetnji budućnosti. Iako upravo oni ulažu milijarde u razvoj AI tehnologije, istovremeno otvoreno priznaju da ih brzina razvoja malo plaši. To je dodatno raspirilo teorije na internetu, jer ljudima je teško ignorirati činjenicu da oni koji stvaraju budućnost istovremeno ulažu ogromne količine novca u plan za bijeg od te iste budućnosti. I dok većina ljudi na to gleda kao na pretjeranu paranoju bogatih, drugi vjeruju da bunkeri nisu samo luksuzni hir, nego znak da čak ni ljudi s neograničenim novcem više nisu sigurni koliko je svijet stabilan. Kako su priče o bunkerima postale sve popularnije, internet je počeo kopati još dublje. Ljudi su analizirali intervjue milijardera, kupnje zemljišta, pa čak i stare izjave tehnoloških investitora koje prije gotovo nitko nije ozbiljno shvaćao. I tada su mnogi prvi put čuli za nešto što bogati nazivaju escape plan. To nije jedan bunker niti jedna lokacija. Ne radi se o cijelom sustavu pripreme za najgore moguće scenarije. Privatni avioni spremni za polazak u svakom trenu. Udaljene vile daleko od gradova. Privatna osiguranja, zalihe hrane i goriva. Neki ultra bogati navodno imaju i unaprijed dogovorene rute za bijeg za različite vrste kriznih situacija. I što više ljudi saznaju o tome, to cijela priča djeluje stvarnije. Posebno zanimanje izazvao je jedan problem o kojem su anonimno govorili ljudi iz svijeta sigurnosti. Navodno mnogi milijardere ne plaši samo katastrofa sama po sebi, nego reakcija ljudi nakon nje. Jer novac vrijedi samo dok društvo normalno funkcionira.
Ako nestane struje, komunikacija i sigurnosti, milijarde na računu odjednom ne znače puno. Upravo zato neki bogati ljudi ulažu u samoodržive komplekse koji mogu funkcionirati potpuno odvojeno od ostatka svijeta. I tada je internet počeo postavljati možda najjezivije pitanje od svih. Bi li njihovo vlastito osiguranje ih zaista zaštitilo u slučaju totalnog kaosa? Jer kroz godine pojavile su se priče da pojedini milijarderi čak razmišljaju o tome kako zadržati lojalnost ljudi koji bi ih čuvali tijekom velike krize. Na internetu su se širile rasprave o tome kako su neki ultra bogati ljudi navodno pitali stručnjake za sigurnost jedno vrlo čudno pitanje. Kako spriječiti zaštitare da jednog dana jednostavno ne preuzmu bunker? To je mnogima zvučalo gotovo nestvarno, a zapravo pokazuje koliko daleko neki ljudi razmišljaju kada planiraju najgore moguće scenarije. Jer ako svijet stvarno doživi veliki kolaps, tko će imati stvarnu moć? Ljudi s novcem ili ljudi koji imaju pristup hrani, vodi i oružju? Upravo taj strah mnogi smatraju razlogom zbog kojeg ultra bogati grade sve izoliranije komplekse. Ne boje se samo katastrofe, boje se društva nakon katastrofe. I onda su počele kružiti još čudnije priče. Neki ljudi tvrde da bogataši ne kupuju samo bunkere, nego i ogromna poljoprivredna zemljišta, privatne izvore vode i tehnologiju za proizvodnju vlastite hrane. Drugi su primijetili da pojedini milijarderi ulažu u projekte koji omogućuju dugotrajni život u izolaciji. Naravno, većina stručnjaka tvrdi da za to sve postoji jednostavno objašnjenje. Kada netko ima neograničen novac, logično je da ulaže u sigurnost i pripreme za krizne situacije. Posebno nakon što su ratovi, energetske krize i cyber napadi postali gotovo svakodnevna tema u vijestima. Ljudi su počeli osjećati da svijet više nije stabilan kao nekad. I upravo zato priče o bunkerima danas totalno fasciniraju milione ljudi. Jer negdje duboko u sebi mnogi osjećaju isti strah, da bi se normalan život mogao promijeniti puno brže nego što mislimo. A možda najčudniji dio cijele priče je činjenica da bogataši više ni ne skrivaju da se pripremaju. Nekada su takve stvari bile javne. Danas postoje luksuzni bunkeri koji se reklamiraju gotovo kao turistički rezorti. Tvrtke otvoreno prikazuju podzemne apartmane, sigurnosne sustave i načine života tijekom izolacije. Kao da ideja života pod zemljom polako postaje nešto normalno. I upravo to mnoge ljude najviše plaši. Ne mogućnost katastrofe, nego činjenica da su neki od najbogatijih ljudi na svijetu očito prihvatili mogućnost da bi jednog dana mogli morati pobjeći od svijeta koji su sami pomagali graditi. Danas, kad ljudi čuju riječ bunker, više ne zamišljaju samo hladno ratovska skloništa ili stare vojne tunele. Sve češće razmišljaju luksuzne podzemne gradove skrivene daleko od očiju javnosti. Mjesta na kojima bi se nekolicina najbogatijih ljudi na svijetu mogla normalno nastaviti živjeti, čak i ako se gore sve promijeni. I možda upravo zato ova tema toliko fascinira internet. Jer bunkeri nisu samo priča o bogatstvu, oni su simbol straha. Straha da svijet više nije siguran kao nekada. Straha da tehnologija napreduje brže nego što ljudi mogu kontrolirati. Straha od cyber ratova, cyber napada, ekonomskih kriza i osjećaja da se moderni sustav može raspasti puno brže nego što većina ljudi misli. Posljednjih godina sve je više stručnjaka upozoravalo kako je današnji svijet povezan i osjetljiv. Dovoljan je ozbiljan prekid električne mreže ili globalna kriza opskrbe da milioni ljudi u vrlo kratkom vremenu ostanu bez osnovnih stvari. I možda zato ultra dio bogatih ljudi više ne ulaze samo u luksuz, nego u mogućnost bijega. Neki od njih otvoreno govore da žele biti potpuno neovisni o gradovima i državama ako jednog dana nastane ozbiljan kaos. Ali ono što cijelu priču čini toliko jezivom je činjenica da zapravo nitko ne zna koliko su takve pripreme raširene, jer većina tih projekata nikad ne dospije u javnost. Ljudi vide samo djelić informacije, fotografije luksuznih bunkera i vijesti o kupnji ogromnih zemljišta. Intervjue u kojima milijarderi govore o budućnosti s neobičnom dozom opreza. I upravo zato internet nastavlja stvarati teorije. Neki vjeruju da se bogataši pripremaju za klimatske katastrofe, a drugi misle da ih najviše plaši umjetna inteligencija i mogućnost cyber kaosa. Treći smatraju da ultra bogati jednostavno više ne vjeruju da će se države moći zaštititi u slučaju velikih globalnih problema.
A možda je istina samo puno jednostavnija. Možda ljudi koji imaju pristup najvećim količinama novca i informacijama jednostavno vide koliko je modern svijet nestabilan. Jer posljednjih nekoliko godina pokazalo je koliko se život može brzo promijeniti. Pandemija, ratovi, inflacija i sve veće globalne napetosti stvorile su osjećaj nesigurnosti kakav prije nisu osjećali. I dok većina ljudi pokušava živjeti normalno i ne razmišljati o najgorim scenarijima, neki od najbogatijih ljudi na svijetu očito razmišljaju upravo o tome. Što ako jednog dana sve nestane? Što ako gradovi ostanu bez struje? Što ako nastane panika? Što ako novac više ne bude dovoljan? Možda bunkeri nikad neće biti potrebni. A možda će jednog dana ljudi gledati na sve ovo kao na pretjeranu paranoju bogatih milijardera. Ali činjenica da oni ulažu milijone u život pod zemljom pokazuje jednu vrlo zanimljivu stvar. Čak ni ljudi koji imaju gotovo sve na svijetu više nisu potpuno sigurni u budućnost i možda upravo zato ova tema toliko plaši ljude. Jer kad oni koji imaju najviše počnu planirati bijeg, teško je ne zapitati se od čega zapravo bježe. Ako vam se svidio video, napišite u komentarima biste li vi mogli živjeti mjesecima pod zemljom bez izlaska van. I naravno pretplatite se na kanal Veliki svijet čuda jer nas čekaju još puno misterioznih i nevjerojatnih priča.